Danas je 1. travanj, nova regulatorna godina. Nažalost, ja sam to nekoliko puta rekao javnosti, nismo zbog regulatornih pravila bili u mogućnosti prije zime smanjiti cijenu plina, ali ova cijena koja je smanjena i koja s današnjim danom počinje će sigurno biti i definira u sljedećoj zimskom periodu kada će biti puno veća potrošnja. Veseli me da smo došli nakon smanjivanja cijena električne energije 2013. godine od 7%, sada smo uspjeli na istim razinama smanjiti cijenu plina za naše građane, očekujemo porast potrošnje i ako bude i najmanje šanse da pametnom energetskom politikom imamo dalje smanjenja, da povećamo domaću proizvodnju, to ćemo i učiniti.